U današnjoj našoj rubrici Pulski stradari govorimo o Jeretovoj ulici, koja se nalazi u kvartu Stoja. Jeretova ulica proteže se od mornaričkog groblja u crkvu Gospe od mora do križanja s Negrijevom ulicom blizu Staklokoma. Ime dobilo po Rikardu Kataliniću Jeretovu, književniku i publicistu rodom iz Volovskog kraja Opatije, koji je rođen 8. siječnja 1869. a umro u Splitu 29. rujna 1954. godine. Trgovačku akademiju završio u Rijeci, a strane jezike usavršavao u Beču, Minhenu, Parizu i Londonu. Živio u Zadru, Opatiji, Zagrebu i Splitu. Jedan je, kako se navodi u Istrapediji, od istaknutih sudionika hrvatskog narodnog preporoda u Istri. Nastojeći oko promicanja nacionalnih interesa razvio bogatu publicističku, društvenu i gospodarsku djelatnost. U Zadru je 1887. bio supokretač i suurednik lista Lovor, tajnik društva Pučka knjiga, te povjerenik za Dalmaciju družbe Svetog Čirila i Metoda za Istru. Sudjelovao je u osnivanju Hrvatske knjižarnice, bio predsjednik Matice Dalmatinske, sudionik u ratu Hrvatskog Sokola, te član uprave Hrvatske vjere Sijske banke, Jadranske banke i Državne Austrijske banke. S Viktorom Carom Eminom uređivao je časopis Mladi Hrvat od 1910. do 14. koji je imao velik utjecaj u učvršćivanju nacionalne svijesti u Istri. Progonjen od austro-ugarskih vlasti, kraj Prvog svjetskog rata dočekao je u bečkom zatočeništu. Potom je u Zagrebu sudjelovao u uređivanju časopisa L'Adriatico Jugoslavo i u njegovoj redakciji organizirao pomoć istarskim izbjeglicama, a Jugoslavenskoj matici, koja je iz toga nastala, bio je 1922. do 1927. tajnikom. Surađivao je u istarskoj riječi i mladom Istraninu, te uređivao prilog za našu djecu u Novostima. Bio je i predsjednik Jugoslavenske matice i Istre od 1931. do 1941. te urednik lista za mladež Mladi stražar. Zbog antiiredentističkih i antifašističkih stavova pod talijanskom okupacijom bio je interniran na Liparima. Prvom se pjesmom javio u našoj slozi 1884. a u 1887. kada je započeo suradnju u Zadarskom Novom listu, redovito je književnim prilozima surađivao u mnogobrojnim časopisima i listovima. Poznat kao pjesnik mora, Istre i Hrvatskog primorja, objavio je zbirke pjesama Pozdrav istarskog Hrvata, Mrtvoj majci, Primorkinje, Zadnje pjesme i druge. Tu su i zbirke crtica, posebice crtice iz Istre, Inje, te knjiga proze Našim morem i našim krajem. U hrvatskoj dječjoj književnosti poznat kao Barbarike, omiljenost je postigao pjesmama i crticama Vesela mladež, 1, 2, 3, Veseli smo mi, Pred kraljevskim svetionikom, Djeci i omladini i druge. Također se služio pseudonimima Veljko Jeretov, Dragan Zoranić, Joja Jatagan, Riko ispod Učke i Frane Smrseća.